Neću ga pozdraviti, najde. Dobro. Je, samo je hladno i puše, ali predivno je ovdje. Kod kuće, evo, i ona tamo došla iz škole, koji ti. Ali zamisli, ona stigla na vrijeme, probudila se. A dobro. Evo ga jezero. Fužine. Brana. Evo kao što vidite. Neki će prepoznati, tudi smo se kupali. Kad smo mi bili tu zadnji put. Ja i moji vaterpolisti. Evo kao što vidite, tu vam je ovako. A s druge strane je ovako. Mislim, kad smo mi bili u početku, da su to samo bili začeci ovoga svega. Znači da je ovo sve nastalo obnovljeno malo kasnije i sve. Jer smo mi bili davni godina ovdje. I evo ga, ljudi moji, to vam je to jezero gdje smo se mi kupali oskudni, oskudno odjeveni. Sad nećemo pokušavati pošto je ovdje negdje sada 3-4 stupnja. Oho, neki turist ide negdje da malo se voza biciklom, mi to nećemo pokušavati. Ali evo šetamo i predivno je. I evo ga, kao što vidite, sve vam je ovdje lijepo. Sad ću vidjeti kako se brana zove. Brana Bajer se zove. A vidite, ne možemo se to spustiti. Mislim, nećemo se spustiti. Evo. Tako nam to izgleda. Predivno je sve. Evo je crkva. Evo je.